Jure, koliko si izgubio na Terra Luni ovih dana? Svi su izgubili, koliko si ti izgubio? Evo, ovo je video o tome. Bit ćemo kratki, nećemo duljiti. Dobrodošli na kanal Kripto Teme, ljudi. Ako pratite kriptovalute, na pravom ste mjestu. I ako još niste, među ovih 32.000 pretplatnika, imate dolje taj gumbić, pretplatite se na ovaj kanal, kliknite na to zvonce pored i onda ćete uvijek dobiti informaciju kad izađe novi video. I naravno, puno ćete mi pomoći, zaista ćete mi puno pomoći ako jedan jedini like kliknete tu dolje ispod ovog videa, puno pomaže oko algoritma, tako da hvala vam najljepša. Što sam htio reći, jako zanimljiva situacija sa Lunom, kod mene osobno isto je bilo nečega, sad ću vam pokazati točno što se dogodilo, što sam kupovao, po kojoj cijeni i koliko sam izgubio. Ovako, još par dana mislim da vrijedi ova akcija, Kriptomat je to požurio, produžio i tako dalje. Ovdje dolje mjenjačnica Kriptomat prevedena na 23 svjetska jezika, slobodno ako nemate akaunt, imat ćete ga sigurno uskoro zato jer lansiraju i Visa karticu Kriptomat, lansiraju Kriptomat Earn, doslovno samo zato jer držite svoje kriptovalute kod njih, oni će vas zato plaćati. Link za 20 eura bonus vam je ispod, a sad se vratimo na Lunu. Ovo vam moram pokazati, primio sam jedan lijep gol, međutim, ova zadnja godina je utakmica koju sam pobijedio, tako da nismo pobijedili čiste mreže, nismo pobijedili 5-0, primio sam ja par golova, Terra Luna je jedan od tih golova koje sam primio, idemo se prebaciti. Iskreno, nema skrivanja, nema laganja, pokazat ću vam točno što sam ja to odradio kad je Terra Luna u pitanju. Evo, ovo je njezina, ovo je putanja od Terra Lune. Cijelo vrijeme, znači, jedna eksplozija gore po ovome na 117, ovo je CoinMarketCap, bila ona i više od 117, međutim, jedno srozavanje strašno sa 100 i nešto dolara dolje do dna, da bi vam lakše pokazao koje sam ja poteze vukao, pokazat ću vam zadnjih 7 dana da vidite što je bilo zadnjih 7 dana. Ovdje sa 60, kad je palo ovdje na 25, to je već bilo onako, cijeli svijet je već pričao o tome, ono, ide dolje i onda je krenulo strelovito i kad je dotakla ovdje, ovo ovdje dno, kad se ovo ovdje dogodilo, vidite ova ovdje točka, dogodila se ova ovdje eksplozija. U svega 60 minuta, sat vremena, sad ću vam to pokazati da mi je lakše, stavit ćemo ovaj, što se točno tu dogodilo. Znači, mi pričamo o tome da je Terra Luna išla ovako dolje, dolje, dolje i pala je do svog samoga dna i onda se dogodilo ovdje da je otišla na nekih 5-6 dolara gore. To je bilo, mislim, po mom nekom sjećanju prije par dana oko 1 popodne, tako nešto. I nakon što je otišlo na 4-5, preko 5 dolara gore, opet je kleknula dolje i sada ona ovako stoji i ja sad to gledam i razmišljam, čovječe, sa 100 i nešto dolara je kleknulo dolje, doslovno na nulu. Ja sad gledam ovu situaciju na 1,15, gledam cijenu i razmišljam koji potez povući ovdje u ovom tu trenutku. Koji potez povući u ovom tu trenutku? Cijena je 1,15, kažem, što ako se ponovi ovo ovdje od prije par sati? Što ako ode opet gore na 1 dolar, na 2 dolara, 3 dolara, 4, 5, pa opet padne, volatilno je cijeli dan, svašta se događa i ja kažem na 1,15, ma idem ja unutra, idem ja na 1,15 u Terra Lunu i ja uložim točno ovoliko. Znači, ja stavim 6-7 sati popodne je bilo, stavim 13.000 dolara na Terra Lunu i kupim nekih 11, 10-11 tisuća komada i cijena je otišla nešto sitno gore, odmah sam na jedan nekih 1.30, tako je nešto bilo, 1.28, 1.30, odmah tu prodam i onda opet kupim na 1.20, opet napravim order i tu sam došao do negdje sve skupa 14-15 tisuća komada Terra Lune. Uglavnom, moja investicija je bila po 1.15, znači sada u ovom trenutku, znači imam 15.548 komada, 15.548 komada, evo ih, koji vrijede, kao što vidite ovdje, 2 dolara i 81 cent. Znači, u svega par dana moja investicija je bila 13.000 dolara i sada imam 2,81, znači jedan
Lijepi, lijepi gol sam primio, ali kažem vam, u godini u kojoj pobjeđujemo, tako da, eto, nekad ima vrhunskih pogodaka, nekad ima jako dobrih investicija. Hvatali smo, znate i sami, svakakve projekte ove godine, i puta 28, i Rich Kwok puta 136, i svašta je bilo ove godine, i ovoga i onoga. Međutim, ovo je možda najveći poraz, tako da, lijep poraz, koštao me, vjerojatno od ovoga neće biti ništa, Luna, moja procjena je, znači, doslovno odmah zaboravi na to, imaćeš cijeli život 15.000 luna u voletu, vjerojatno nikad neće vrijediti ništa. Luna je zaboravljena priča, jedna lijepa životna škola, idemo dalje, vidimo se u idućem videu.